Drage prijateljice i prijatelji, drugačije ne znam kako ću reći, srdačno vas pozdravljam u svoje ime i sad će malo potrajati. U ime svog zamjenika Stipe Čogelje, u ime predsjednika Županijske skupštine Mate Šimundića, potpredsjednika Ante Grubišića, pročelnika Damira Gabrića, zamjenika kabineta Ivana Bačka. Ima ih tu još, ali ovo je znak koliko je županija uz Benedikta i koliko županiji Benedikt znači u njenom radu i djelovanju. A valjda je ne tako mali znak pozdrav i vama, poštovani predsjedniče. Danas ste ipak vi meni ovdje predsjednik. Sutra ćemo malo drugačije na radnom mjestu. Srdačno vas pozdravljam. Zar tek 15 godina? Čovjek se pita, ako analizira sve aktivnosti što Benedikt radi kroz ovo proteklo vrijeme. Netko tko gleda sa strane i ko nije upućen u rad i djelovanje Benedikta, a da vidi te aktivnosti, rekao bih mirne savjesti, pa ova udruga djeluje već 50 godina, koliko je toga napravila i koliko je toga uradila za ovaj grad, za ovu županiju pa i šire. Udruga Benedikt je poput jednog svjetionika u ovom gradu i ovoj državi. Svjetionika koji baca zrake sa vrh sebe i domoljublja i bogoljublja i čovjekoljublja. Svi oni koji te zrake vide svojim životnim brodom sigurno će doći u mirnu luku. Oni koji te zrake ignoriraju, kad tad će kroz život nasukati se negdje tim svojim životnim brodom. I zato jedno iskreno veliko hvala. Pa zar nismo svjedoci, i Europi je zaštitnik Sveti Benedikt. Ali nažalost u mnogo segmenata ta Europa ne vidi njegove zrake i bogoljublja, čovjekoljublja i domoljublja i zbog toga kreće nekim krivim kursom taj evropski brod. I zato vam hvala od srca. Hvala od srca i ono sve što želim. Pozdraviti vas sve, zaželjeti vam još dugo, dugo godina ovakvog rada. Zaista ovakvog rada, jer on je sjajan. Ali iznad svega želim da te zrake s vašeg svjetionika obuhvate što širi broj ljudi. Jer svima nama, a i vama, je zaista u interesu da svačiji životni brod uđe jednom u mirnu luku. Vi stojite na putu tog svojim zrakama sa tog zaista goropadnog svjetionika na kursu razvoja iz Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Hvala vam od srca na tome, podršku županije i dalje ćete maksimalno imati za sve svoje aktivnosti, jer na taj način i naš županijski brod obogaćujete oni što je ova surova vremena uzburkanog mora svima potrebno, a to je miran kurs daljeg rada i funkcioniranja za dobrobit stanovnika iz Splitsko-dalmatinske županije, grada Splita, ali i svih časnih i čestitih i poštenih ljudi. Hvala vam od srca, dragi Vide, dragi Rade, vama kao predsjednicima dosadašnjim, ali svim dragim prijateljima koje sam sretao na svim vašim manifestacijama. Hvala od srca.